kako djeca obrađuju vrt. Od početka pandemije upravo je to priroda, šetnje, planinarstvo, ali pogotovo oni koji imaju sreće pa imaju svoj vrt, otkrili su i vrtlarenje i sadnju vlastitog povrća. Za one koji nemaju svoj vrt, možda imamo rješenje. S nama je na Skype vezi Tino Prosenik, direktor Grunteka. Dobro vam jutro. Dobro jutro želimo. Dobro jutro svima. Naši su stari govorili tko ima svoj komadić zemlje da nikad neće biti gladan. No, vaša priča je usmjerena ka onima koji nemaju svoj komadić zemlje, a ipak ne bi trebali uz vas biti gladni. Kako stvar funkcionira? Pa, evo, do nekakvih zadnjih 20.000 godina ljudi su imali vrtove. A danas imaju mobilne telefone, pa je onda nekako nastala logična spojka da se preko mobilnog uređaja može kontrolirati, nadgledat i koristiti vlastiti eko povrtnjak. Dakle, ovo bi zapravo bila kao igra na mobitelu, ali uživo. Apsolutno. Znači, ljudi se igraju većinu vremena, a onda odlučuju u nekom trenutku žele li stvarno izaći u pravi svijet i ubrati svoju rajčicu u vrtu ili žele napraviti još jedan dodatni klik i naručiti dostavu. Aha, dakle, moguće je i da mi sami dođemo brati u svoj vrt ili da nam vi to donesete kod kuće. Dobro, onda je to malo ipak drugačiji koncept vrta od onog što su naše bake radile. Je, tako je. Manje motike, više telefona, ali onaj najbitniji element, znači svježe povrće i mogućnost posjetiti svoj vrt s klincima i ubrati svoje povrće, to još uvijek stoji. Koje vrste povrća možemo odabrati i zasaditi barem virtualno? Na Gruntu se nudi nekih 15 različitih kultura, znači sezonsko povrće, što plodovito, što gomoljače. U principu sve što ljudi inače na dnevnoj bazi kupuju se sadi virtualno na aplikaciji, a isto tako paralelno fizički u vrtu. Tako da sve povrće koje se može online naručiti, može se i ubrati u vlastitom vrtu. Ako mi osobno ne dolazimo saditi i brinuti se o tom povrću, tko to onda čini za nas? Tko su ti ljudi? Pa ima 12 zaposlenih radnika koji održavaju vrtove, tako da građani ne moraju ništa raditi. Doslovno jedini izbor je naručiti dostavu ili otići osobno u vrt i ubrati svoje plodove, ali sav ovaj fizički rad, pripreme, podizanje i održavanja vrtova rade profesionalci. Čuli smo da je zapravo vaš vrt potpuno ekološki, a da imate jedne super mačke koje se brinu o nametnicima. Pa pošto je ekološka proizvodnja i ne koristimo ništa što je štetno za okoliš, pa tako niti herbicide, niti pesticide, niti rodenticide, mačke su naši najbolji prijatelji i rješavaju nas problema miševa i voluharica na skroz ekološki način. I lijepo su društvo. Sjajno, dakle zapravo mace rade u tom vrtu. Da, nažalost one ne primaju plaću, to još nismo uspjeli riješiti s poreznom, ali volontiraju. Snađu se, one sigurno sam, mace se ipak uvijek znaju snaći. Vi ste inače inženjer agronomije, ali u struci nikad niste radili, ako se ne varam. Kako ste onda došli na ovu ideju da nekako spojite, ovo je zapravo menadžerstvo i vaša struka? Pa ovako, jednostavno, kako smo i spomenuli već nebrojeno puta, u ovim zadnjih 2 godine puno smo se okrenuli prema prirodi i prema samoodrživosti. Nekako čovjek kad ode u supermarket i kupuje sve to povrće u plastičnim kutijama i onda kod kuće radi toliko smeća i sve je nekako čudno. Bio je baš lijepi trenutak za pokušati napraviti nešto malo inspirativnije i vratiti se korak natrag, ali ne, kako bih rekao, bez tehnologije, nego sa tehnologijom korak u pravom smjeru i napraviti nešto što je nekako vratilo neke stare dobre običaje bez one tlake, prljavih ruku i motika. Evo, dok traje naš razgovor, mi vidimo ove kadrove, kako to sve izgleda. Gdje se nalaze ove lokacije? Znači, lokacija između Ivanić-Grada i Čazme, na nešto manje od sat vremena od Zagreba, i svaki vikend tamo, znači, građani odlaze u svoje vrtove i beru, a oni koji ne, dobe dostavu na dom. I gledamo sad, tu su nekakve gredice gdje je onako označeno koje je polje čije, postoje li nekakva imena da svako si da znak, da zna, to je baš moje polje, ili vi jednostavno ako netko naruči, ne znam, 5 kila kupusa berete otkud stignete? Ne, vidit će, evo kako što se vidi na kadrovima, vrtovi su od 50 kvadrata sa tablama vlasnika vrtova, odnosno imenima koje su vlasnici svojim vrtovima dali, i oni fizički posjete svoj vrt, uvijek isti, i oni beru povrće sa svoje iste stabljike
i sa svoje gredice. Znači, imamo dio i zajednički vrt, ali ovi, nešto što mi zovemo moj vrt je baš onaj experience. Imam svoj vrt i taj vrt me stalno čeka subotom i moji klinci uvijek iz tog vrta mogu pobrati svježe povrće. Dakle, mogu li doći svaki na svoj vrt kad god to požele ili je to samo subotom? Pa za sad smo to radili samo subotom. Pretpostavljam kako se budemo navikavali. Mislim, ovo su prvi virtualni vrtovi na svijetu i mi smo ovako jedni pioniri u tom svom području i kako postajemo iskusniji, tako postajemo napredniji, pa ćemo sve više funkcija, sve više opcija imati za svoje korisnike. Da, i preko tjedna maca rade, ne treba ih smetati. Što se sad ovim zimskim mjesecima može ubrati u vrtu ili ostalo što kupusnjača? Mi smo do kraja 10. mjeseca smo aktivno radili, onda u nekom trenutku prelazimo na pripremu za sljedeću sezonu i preko zime se naručuju sadnice, organizira se repromaterijal da bi se u proljeće sa prvim suncem mogli već poveseliti svom eko povrću. Pa do kada se mogu zainteresirani prijaviti? Znamo da poljoprivreda nije preko noći, dakle treba sve na vrijeme se prijaviti i zauzeti svoju parcelu. Apsolutno je tako, znači mi imamo na Grunteku kapacitet od nekakvih 1000 vrtova za ovu godinu i građani se prijavljuju, uzimaju svoje parcele da bi do proljeća, negdje tamo do ajmo reći 1.5. Svi vrtovi bili zauzeti i prešlo se sa sadnje na branje. Osim maca, ipak ima još zaposlenih na Grunteku, recimo i to. Zanimljivo je da često čujemo u Hrvatskoj nema posla, nema se gdje raditi i tako dalje. Međutim, vi ste se susreli s jednom drukčijom situacijom. Vi niste mogli pronaći ljude iz Hrvatske koji bi to željeli raditi. Doslovno ste uvozili radnu snagu. Apsolutno. Stručni kadar je naš i naš tehnolog Krunoslav Kovačić je naša velika ponos i sreća na Grunteku jer je i tehnologe teško naći. Ali za radnu snagu se moramo obratiti na agencije koje to osiguravaju iz inozemstva, jer jednostavno, iako smo stvarno pokušavali i trudili se, nemoguće je naći radnu snagu, znači u obujmu recimo 10 zaposlenika, nemoguća misija, ali beskompromisno nemoguće. Evo, nadamo se da ćete pronaći radnu snagu i nadamo se da će svi zainteresirani za zdravo i friško ili ga freško se javiti vama i zasaditi svoj komadić zemlje. Hvala vam na vašem gostovanju. Hvala puno i sretno vama i Grunteku rastite i u budućnosti. Hvala lijepa. Lijep pozdrav.